Imamo samo malo ocjena. Koji je ove godine bio vaš najveći uspjeh i najveći neuspjeh? Ja ću pogađati šta ćete. Ovo je bilo prvo pitanje Tako koje je. sam znao da će me pitati da vam odgovorim ili ne I ovo ste odgovorim. se sigurno pripremili. Da, to sam pripremio se, da. Koji je onda najveći 100 ću vam uspjeh i nabrojati, najveći 100 ću vam neuspjeh? uspjeha nabrojati, 100 uspjeha i puno neuspjeha. I puno neuspjeha. Koje vas zanima? Prvo neuspjesi, ili tako? Da. 66. uspjeh. Krenite, sad. Onda će 66. Znači, uspjeli smo napraviti nacionalni program protiv raka. I to sada ide u implementaciju 20. godine. Drugo što sam pripremio, uspjeli smo povući umjesto planiranih milijardu i 900 milijuna iz EU fondova. A koliko je investirano u dnevne bolnice, u opremu, to ćete morati pogledati na web stranici pa ćete vidjeti. Uspjeli smo 50% specijalizanata više nego je prethodnih godina bilo davano. Uspjeli smo zaposliti više liječnika i sestara. Do 66 da ide na ovo ili da ne ide dalje. Ajde, dajte sad recite, ima li nešto za čim žalite? Imate li nešto što biste izdvojili kao svoj najveći neuspjeh ove godine? Žalim što nije početa graditi se nacionalna dječja bolnica. I čitate mi misli i s obzirom da su EU fondovi spori, nagovarat ću vladu da krenemo to iz proračuna kao što smo dali novce. 850 milijuna za Pulu, 850 milijuna za Rijeku. Trebalo bi za izgraditi novu dječju nacionalnu bolnicu u Zagrebu oko 400 milijuna kuna i početi raditi doslovce sutra. A jer vam je žao što su liste čekanja i dalje visoke? Liste čekanja jesu visoke, manje su nego su bile i ove godine se povećao broj izvršenih postupaka u prosjeku 20% više nego je bilo prethodnih godina. Dakle, radi se više. Nemate više pitanja? Bravo. Imamo još jedno pitanje Jedno samo pitanje. oko kampanje. Mislite li da će uključivanje aktivno gospodina Brkića pomoć Kolindi Grabar-Kitarović? Svaka pomoć dobro dođe, međutim, predsjednički izbori su izbori ad nominem i kandidati svojim imenom i oni što su radili dobiti će ili neće dobiti izbor. Vi imate iskustva, kako vam se čini? Vjerojatno će biti razlika vrlo mala. U čiju korist? Narod će reći u nedjelju drugu. Iz vašeg iskustva, šta je sad najbitnije u ovom trenutku u kampanji? Najbitnije je pobijediti. Bog. Bog.